sve ekipe koje su došle do završnice kupa sigurno da imaju određeni kvalitet i s te strane nije ni moglo biti lakih protivnika. Nismo nikoga priželjkivali prije žrijeba. Što se tiče Slobode, njihova pozicija na tabeli govori sve o kakvoj se ekipi rade. Imaju zaista dobrog stratega, trenera i dobru ekipu. Ono što mi je drago da će ove dvije utakmice sigurno biti dobro posjećene kako na stadionu Tušanju Tuzli, tako vjerovatno i na olimpijskom stadionu Asim Ferhatović Hase u Sarajevu. Očekujem atraktivne utakmice, obzirom da se radi o kupu, vjerovatno će biti dosta taktiziranja. Nemam neko mišljenje, vjerujem da imamo snage i znanja da izbacimo Slobodu i tako nastavimo svoj pohod ka osvajanju ovog trofeja. Da li je za Sarajevo bolje što se remaš utakmica igra na Košovu? Pa zavisit će vjerovatno od rezultata. Okay. Mislim da nema neke pretjerane ni prednosti ni nedostatka gdje se igra prva utakmica. Biće vjerovatno dobro posjećena i druga utakmica ukoliko budemo imali atraktivan i aktivan rezultat, što ne sumnjam da ćemo imati, tako da neće to nešto posebno uticati na krajnji ishod i krajnji plasman. Ko je favorit? Pa mislim da je fudbalski klub Sarajevo favorit u ovom domaću.